sledi strašno i nada satanom. Veliko se sobrani je steče u palatu cara prevječnoga. Rada povratka blažene tišine za svijetlu njegovu pobjedu. Nada vladacem zlosti i nesreće, sve mogući u opštemu skupu, nakazanje Adamu javlja. Šar ću jedan kaže postaviti nedaleko od mračnoga ada. Rad vremenog teškog zatočenja Adamova i njegova lika. Šar će ovaj bit sastavljen mali od haosa i mračne prašine. Mir ću grubi ovaj zemlja nazvata, bit će ona vodom izobilna. Cijela će biti zasejana, tu će biti tihije porodah, a biti će isto grabivijeh. Tako danas lišavam Adama blaženoga žilišta spomena. Da ni jedna najmanja častica u duše im od njeg ne ostane. Kada nebo nijesu gledali, njihovo će kratko zatočenje biti im tužno nepostojnoj duši. Sa plačem će na zemlju padati, sa plačem će na zemlji živiti, sa plačem se u vječnost vraćati. Mučitelj će jedan drugom biti, svaki sebe po osob najveći. Smrću izves iz mračne tamnice, na zemlju je puštit među njima. Čineće strašna opustošenija. Nepostojne njihove nadežde, kad pomisle da su ih pristigli, onda će im dalje izmaknuti. Lice smrtno na zemlji čovjeka, prilično će biti angelskome. Samo teke jednu iskru malu, dohnuću mu nebesne ljubavi i njegovu zemnome plođenju, da mu tužnu i kukavnu sudbu koliko god ona ublažuje. Čovjek volje ostaje slobodne, ka svi drugi besmrtni duhovi. Njegova će duševna tablica s obje strane biti načrtana, s dva sasvijem protivna zakona. Na jednu će zakon pravde blage biti u svete načrtan linije. Na drugu će prevlasnika njina, adski spomen, sveze sa satanom. O, borba prava!
pravde i nepravde. Što je nebo tri dni kolebala, biće ona sa svim užasom pečatana na dušu čovjeku, da mu ropstvo gorči kolebje. Sa prvijem adam pokoljenjem na zemlji će ljuto postradati od satane duše gubitelja, zli vlastitelja, da nesi toga dovesti će ljudsko pokoljenje do gluposti ove preslijepe, da pohuli na nebesnu svjetlost, a da mračno ime obožava. Moći će ljudi sa svojega šara na uzano svoje podnebije vidjet, dosta mojih mirovaha, no pogubne mrake satanine njihove će zaslijepiti oči. Božestvenu moju dušu nježnu zaboljeće sudba čovečeska. Ja ću slovo moje vozljubljeno u plot ljudsku poslije oblačiti, poslati ga da izbavi ljude i zakonom svete moje pravde pomračene osvjetli umove. Ja sam otac i svjetlo pravde. Mog zakona posljedovatelji vraćaju se u prvo blaženstvo, a zakona cara zločesnoga u ad idu slijepi privrženci u mrakama vječnog ridanija. Posle zemlju užasa katedru, pozorište bogomrsko zalah, gnjezdiliše čovječke nesreće, otrovanu gorkijen suzama, nju će oganj božanstvene pravde u dan sudnji u jedno trenuće sažet svojim sveštenijem plamom. Legionaha sretni načalnici, polećeše od trona višnjega na ognjene svoje kolesnice, u vesele nebesne ravanine, da svetkuju slatkoj ljubavi, paden je neba protivnoga i rođenje novog legiona, koje na vječno blaženstvo svemogući iz bezne izveo, da namiri pogubljenu vojsku. Svemogućom voljom mirotvorca četiri se vjetra razjariše, u dubine hladnije bezdanaka te oblake strašne i debele, od prašine i crna kaosa i za mračnijeh digoše njedaraha.
sa silom svojom strahovitom. Sa svake i strane stjesniše i u trenu ćoka laganoga. Šar na zemlji tamni napraviše. Iza hladnoga zemaljskoga njedra istočnici vodah potekoše. Sačiniše okean opširni, luče sunca životvornim vidom. Zemlja dobi hitro otečenje, nadama pređe nebesnu granicu, sa svojim žalosnim likom. Staviše i pred vrata vječnosti, blagodari nebu za milosti. Poslije sam s užasom vidio prvu braću, te su pomiljala. Plod ljubavi prvi boženstvene, roditeljsku premilu utjehu, care mira jednog cijeloga, gdje se krvlju bratoubistvenom mlado lice zemlje otrovaše. Zlo bokleta da te Bog ubije, zla porazo roditeljske duše, zla predskazo otrovne sudbine. Prvoga je sunce vidjelo ubojicu Kaina na zemlji. Kainovi bezbrojni potomci zlom svakijem zemlju ispuniše. Ah, kako je zemlja napunjena s idolima svakoga izroda. O, kako je lice svemoguće mračna glupost obezobrazila. Tame car se zli obradovao, videći ime neba podrugano, videći ljude gdje svakoj mrskosti sa tamjanom oltar okađuju, videć gadne zmije, krokodile, da bezumna slijepost obožava. O, nevini sinovi prirode, o, mudrosti prosta najsjajnija, rođenja svijeta istinoga. Vi presretni poklonici sunca, vi ste vjerni nebesni sinovi. Vas svjetila luče životvorne nose k tvorcu lučah istočniku. Luč je sjajna bogoslovija vama, luč vam žertu nebo uvodi, luč vam tvorca osvetljava dušu. Sada viđenija sunce pravde i zemlju ogrija, hram se mračni zasija zatočnika, robovima lakšaše lanci, sina dostojni oca prevječnoga. Obuka se u čelo vječestvo,
naoružano oružijem pravde. Popirući zlobu i tirjanstvo, o preblagi tihi učitelju, slatka li je sveta bistra voda s istočnika tvoga besmrtnoga? Od tvoga su svjetloga pogleda uplašene mrake iščeznule, od tvoga su hoda sveštenoga bogohulni srušeni oltari, vaskrsenje smrci porazio, nebo tvojom hvalom odjekuje, ej, zemlja slavi svoga spasitelja.